Poštovani gledatelji, dobro večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Večeras razgovaramo o tragu Hrvata, možda bolje rečeno Hrvatica u svijetu. O toj temi će nam malo više kazati večerašnja gošća, gospođa Branka Bezić-Filipović, koja je svoj radni vijek posvetila radu i istraživanju hrvatskih iseljenika. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Večeras smo se našli upravo zato da porazgovaramo na temu vaše nove knjige koja nosi zanimljiv naslov Njena priča žena u iseljeništvu. Prije svega, novi naslov na hrvatskoj književnoj sceni, o čemu se točno radi? Pa evo, moram reći da sam primijetila da do sada nitko nije pisao malo više o ženama u iseljeništvu, a one su bile zaista važan faktor. Nisu sad to bili neki moji feministički porivi, nego tu i tamo par članaka je bilo posvećeno ženama, a nailazila sam ja na razne priče. Neko bi pričao o baki, neko bi pričao o majci. Drugo, žene su bile angažirane u hrvatskim društvima. Od samih početaka, tamo sa početka 19. stoljeća, onda sam ja razmislila pa ovo treba malo više toj temi posvetiti prostora i vremena. Recimo, našla sam se prošle godine u gradu Tacomi, to je u državi Washington na Pacifiku, i u hrvatskom društvu koje postoji tamo negdje od 1902-1903. godine, u njihovoj vitrini je bila mala knjižica i pisalo je upute za žene. Iz 1912. godine. I sad ja pitan kakve su ovo upute. A niko nema pojma, zato što oni niko ne zna čita hrvatski. Svi govore isključivo engleski, jezik se izgubio. I ja kad sam ja to malo prelistala, ja sam vidjela da je već tada postojala ženska sekcija unutar hrvatskog društva. Sekcija koja se isto tako bavila vrlo vrijednim radom, vrlo ozbiljno. I tu su bile cijele upute. I to mi je bila motivacija zapravo da ja to skeniram, da ja izvučem ono što je bilo najvažnije iz toga, jer ovako bi to ostalo tamo izgubljeno, niko ne zna više ni što tu piše, a pogotovo mi ovdje. Naime, početkom 20. stoljeća u cijelom Južnoj Americi i u Sjevernoj, manje Australija, Novi Zeland, bila su se osnivala pripomoćna društva. To su osnivali muškarci. Plaćala se određena članarina. Ako vi niste radili, a ljudi su bili nadničari, znači on kad ne radi, on ne prima plaću, pa jedan dan ne radiš, pa dobro, ali ne radiš 5 dana, možeš se ti razboliti. Tih 5 dana ti nema što jesti, ali ako si član društva, ako si plaćao članarinu, onda se o tebi brine to društvo. U neka doba su i žene osjetile da treba voditi računa i o ženama. Nisu one radile na taj način, ali bilo je djece kojima je trebalo, recimo, odjeća za školu, jer je obitelj bila siromašna, jer muškarac nije dovoljno mogao priskrbiti. Na koncu neke su žene bile i udovice, ostale same s djecom, djece je bilo puno. I onda uz tu malu članarinu, uz nekakve događaje koje su one organizirale, pa bi se prikupljali novci, onda su imale odakle pomagati ženama. Isto tako ako je neko umro, imalo ga se kojim novcima pokopati. I vrlo su bila stroga pravila. Najprije je bilo prvo i osnovno ne baviti se mržnjom i ružnim riječima. Znači, jedna stvar gdje je zaista išlo se u nekom pozitivnom smislu. S druge strane, ako nisi dolazio na sastanke, ako nisi otišao na neki sprovod, a plaćao si kaznu, ta je kazna bila od pola dolara do 1 dolar. A meni je poznato da ste recimo u Americi 1930. znači 18 godina kasnije, za dolar i 20 centi mogli ručati u restoranu. Znači da 1912. ta je kazna bila prilična. I ja sam zaista mislila, vidi kako su one bile super organizirane, a znam da je i u Južnoj Americi isto tako ta društva hrvatska su imali svoje sekcije, zvale su se Damas Croatas, u nekim mjestima djeluju Damas Croatas i dan danas. Danas je svrha možda malo drugčija, više se skuplja za neke školarine i tako nešto. Međutim, zaista sam htjela na to sve skupa skrenuti pažnju. A onda s druge strane, slušajući te neke priče,
kako je, ne znam, dok su se gradili neki svjetionici na Pacifiku u nekim nemogućim uvjetima, da je tu neka žena naša sa Brača podizala svoje troje djece jer je tu muž radio, da je meni onako sinulo, Bože, pa kako je bilo tim ženama? Pa kako je bilo doći sa Brača na jedan sasvim drugi kraj svijeta, nakon mukotrpnog puta, nakon svega toga, pa onda sam mislila zaista treba to nekako obilježiti. Eto, to su bili moji motivi. I kakav je zapravo život bio? Ha, kako ste obradili tu temu? Život je bio težak, moram reći. A iseljenički život uvijek nosi neke svoje težine, bilo da se radi o kraju 19. stoljeća, bilo da se radi o ovim današnjim danima. Ja sam vam kroz te priče išla na način, kronološki na jedan način. Dakle, ako sam pokrila to razdoblje kraja ili 19. stoljeća, početka 20. onda sam govorila, ne znam, o jednoj ženi iz Čile, o jednoj ženi iz Argentine, o jednoj ženi iz Novog Zelanda, da bi mogli napraviti paralelu. Onda sam obradila priče potomaka, znači neko je pričao o baki, neko je pričao o majci, a onda sam imala priče koje bi spadale u takozvanu oral history. To su mi priče onih koje žive u iseljeništu 50 godina i više. Isto tako. Jedna je iz ovog kraja svijeta, jedna je iz drugog kraja svijeta. Dakle, i da tu napravimo paralelu. Onda sam na kraju u jednom malom pogralju stavila nastavljačice njene priče. Tu je recimo moja čer Petra Filipović koja ima kanadsko državljanstvo i njena prijateljica Romana Račić. Njihovo iskustvo, znači iskustvo ovih žena, mladih žena danas. I onda na kraju sam malo dala nekakvog mjesta mašti. Moda. Malo onako, žena gdje se god nađe, da li je na nekoj farmi, da li je ne znam na kojem mjestu, zabitom, pa valjda eno, nedjeljom bi odlazili u crkvu, pa bi se valjda htjela malo urediti. Pa nekako na... A što ste, baš to, što ste primijetili? Jesu li nešto donijeli iz... Da. Nešto s našeg područja. Donijeli su. Pa vidit ćete na slikama, ima onih, znate, naših onih čipkasti bijeli koleta, pa malo onoga nekoga nakita, nađe se to. Onda sam stavila recimo slike svjenčanja, onako jedan mali period pa po cijelome svijetu, pa malo obične odjeće, malo svečane. I ne samo to, nego recimo može se napraviti tu jedna paralela. Ta želja da se nečim samog sebe počasti, koji put su od vreća žene šile zavijese, a koji put su se od vreća šile curicama haljine. Tako su vam 1936. godine u Americi Kansas Wheat, to je bila tvornica za preradu pšenice, i sad onda se kupovalo na vreće. Se doma peka kruh svaki dan, nije se išlo u samoposlugu. I vreće, kad su primijetili iz Kansas Wheata da se od tih vreća djevojčicama šiju haljine, onda su počeli radi vreće sa dezenima, malo cvjetići, malo ovo, malo ono. Ona njihova etiketa bi se pri prvom pranju isprala, a onda bi tako da budu djevojčice zadovoljne, zašto ne? Jedna lijepa gesta jedne industrije, eto. A čije ste zapravo imena sve istaknuli u knjizi? Znači, e ovako. Što možemo ovoga, koja možda prezimena naći, koja imena? Eto, malo ja više sam, o tome. Najvećim dijelom su dalmatinska, jer ja sam svojim poslom pokrivala Dalmaciju, a onda vam je to naravno cijeli svijet. Međutim, ja sam spomenula u knjizi ove žene koje su bile uspješne, jer ne možemo reći, mi danas imamo i u filmskoj industriji žene, imamo žene koje su u nekim odborima nekih luka, dakle to su neki važni poslovi koje su ranije muškarci obavljali. I sad ja zaista vidim, čim smo spominjali prve žene u takvim nekim poslovima, onda vidimo da je to do tada bila privilegija muškaraca. Međutim, ja sam ih samo spomenula. One najprije nisu obično prva generacija, jer prva generacija krči put. One su na neki način već imale nekako malo zaleđe gdje je bilo malo lakše i probit se. Mene je zanimala obična žena. Kako je ta obična žena
koja je, ne znam, sa Brača otišla u tu primjerice takom u državu Washington, pa nije znala jezik, pa vam je brodom se moralo ići sa Brača na kopno, pa se moralo ići, recimo, negdje između dva rata u Beograd po putovnicu, pa se iz Beograda vlakom išlo, ako se išlo, ne znam, iz luka ovih naših, ne, mislim, naših evropskih, kao Le Havre kraj Pariza ili Hamburga ili ne znam, preko cijele Evrope vlakom, pa onda brodom nikad doći do New Yorka. Pa kad se došlo u New York, na otoku Ellis, tamo gdje je oni Kip Slobode, bila je karantena. Do gola su iskidali da vide da nisu, da nemaju, ne znam, ušenke i ne znam šta, to tako toliko bilo neugodno. Onda su ih tu upisivali, onda bi one tu sjele na vlak, pa preko cijele Amerike da bi došla tamo, recimo, u Tacomu, u Washington, pošto imam tu tako jednu priču. Mislim, kad su tamo došle, pa tamo nije bilo ni ceste, tamo nije bilo ničega, onda je ova jedna rekla, došla sam u blatnjavu Ameriku. Dakle, naša su mjesta kakva su god bila, pa imala su neku rivu, pa su imala malo popločano, pa su kogule stavljali. To tamo nije bilo, to je tamo trebalo vremena. Mislim, brzo se Amerika razvila, ali kad su one došle, pa je ova jedna jadna vukla tanjure svoje sa Brača u onim kovčezima, došlo je sve razbijeno, pa je sva bila nesretna. Pa te adaptacije, to je mene zanimalo. Što je to značilo doći tamo i prilagoditi se? Pa su, ako su dica došla s njima, pa onda ako je, ne znam, curica imala 12 godina, stavilo bi je u prvi razred sa onom malom djecom. Pa što je ova jedna rekla, mene su kući već momci gledali, ja sidim sa malom djecom u školi. Pa jedino sam znala matematiku bolje, jer nisu znali jezik. Dakle, to su, te su stvari mene zanimale, te neke anonimni ti životi, jer kažem, na koncu ove poznate pa spisateljice i ne znam ko, nećete sve naći danas i na internetu. A ove obične priče nećete naći, a običnih je uvijek bilo najviše. Da. Nekako se išlo ono kako već i otprije znamo trbuhom za kruhom, ali jesu li uspjevale zaista te anonimne žene i ostvariti određene ciljeve, jesu li uspjele školovati djecu? Pretpostavljam da je to bio cilj stvoriti bolji život kako god, iako su zapravo bili otežani uvjeti u pitanju. Je bilo vjerojatno raznih razloga zašto su žene odlazile. Nekima je negdje otišao muž. Pa je onda muž rekao, evo ja tebi za godinu dana šaljem brodsku kartu. E, sad, nije se to dalo planirat. Čovjek bi došao, ne bi dovoljno zaradio, a najčešće bi to, ta godina dana se pretvorila u 10 godina. Te su obitelji bile po 10 godina odvojene. Dica su, ako su bila mala ili su žene ostale trudne, oni su prvi put poslije 10, pa koji put 15 godina vidjeli svoje očeve. Pa oni su se bojali svojih očeva. Jer su im bili to neki nepoznati ljudi, pa i žene. Pa nakon 15 godina kad vidi svoga muža, to je bilo sve kada počinješ iz početka. Dakle, to su bile ove kojima su bili muževi. Druge smo imali koje su odlazile, što se događalo u dalmatinskim mjestima. Muškarci su odlazili po svijetu, znači nedostajalo je momaka u selu, a žena je mogla riješiti svoju egzistenciju isključivo udajom. Znači, mora i ona poći. A kako će poći, gdje će poći? Osim toga, muški su tamo radili najteže poslove. Ako si išao u Novi Zeland, kopala se smola, to ste bili u vodi do kolina non stop. Ako ste došli, ne znam, traži zlato na otocima južnije od ognjene zemlje, to vam se na plažama su se razgrtale, pravili su se kanali. Iz tih kanala divan je temperatura mora maksimalna, možda 9 stupnjeva. Vadilo se to zlato. Koji put dođe val pa vam to zatrpa, pa su i tu pusti životi izginuli. Ni to žena ne može. Da. E, ali može biti nekome supruga. I onda su počeli, nije to sad bila karakteristika negdje krajem 19. stoljeća i početkom 20. samo za Dalmatince, nego za cijeli svijet. Selili su Irci, selili su Englezi, selili su Njemci, svi mogući upoznavanje preko pisama. E sad, pismo i fotografija.
Što je s tom temom? To vam, to nije, to vam nikad nije fotografija, nije nikad garancija sretne budućnosti. A s druge strane, ako je neko bio stari ružan, on bi poslao fotografiju nekoga lipšeg i mlađeg. Dakle, te cure nisu znale ni gdje idu, ni kome idu, ni što ih tamo čeka. To mora biti da je taj put i ta strepnja pred dolazak negdje, bilo da je to Novi Zeland, bilo da je to Amerika, to mora da je bilo strašno. Velika to je bilo traumatično jedno iskustvo koje je koji put završilo grozno, koje je koji put završilo pristojno, koje je eto, neko se pomirio sa sudbinom, ali eto, neko me je i posrećilo. Mm-hmm. To vam je bila jedna velika lutrija zapravo. Tako su odlazile. I sad možete misliti. A neke su otišle rodbini. To je još bila najbolja kombinacija. Ako je tamo već neka teta, neki barba. Pa je to bilo onda na sigurno. Onda si bio kod njih, pa onda si tamo moga nekoga upoznat, pa si moga birat. Pa eto, to je bilo po meni još nekako najsretnija okolnost. A sve ovo drugo je bilo, ajme Bože, tako da. Nije bilo lako. A samo očuvanje tradicije, jesu li te uspjevale žene, jesu li zapravo upravo te žene o kojima evo večeras pričamo uspjevale očuvati neku misao, tradiciju koju su ponijele iz svoje rodne grude? Što je s ovim obilježavanjem i blagdana? Znači, s cijelom tom tradicijom koja je ovdje itekako bogata na našem području? Naravno. Najprije bile su čuvarice jezika. Jer gdje god vi dođete, vi neminovno morate koristiti jezik zemlje u kojoj ste došli. Tako je i danas, tako je uvijek bilo. Mora se raditi. Međutim, žene su ostajale kući. Žene su podizale djecu. Drugo, kako bi rekla, obitelj je bila kao jedno malo gospodarstvo. Žena je morala nešto saditi oko kuće, drža životinje, podiza djecu. Prema tome nije žena imala vremena ni za neke šetnje, ne znam gdje. Tako da, u konačnici puno je bilo i tih žena po farmama, to je sve bilo daleko jedno od drugoga, nije bilo druženja s drugim ljudima. I na taj način, naravno, puno su utjecale na svoju djecu. Šta se tiče jezika, one su ga, dok su one još to čuvale, čuvale su. Naravno da u takvim okolnostima da je njihova nostalgija bila veća nego ičija, one su i to prenosile na svoju djecu. Tako da mi danas rezultat tih prijašnjih generacija možemo najviše osjetiti u Južnoj Americi, gdje se rodila četvrta, rađa se već i peta generacija. I sad, naravno da su se kroz pet generacija izmiješali. Bilo sa nekim Španjolcem, bilo sa nekim Čileancem, bilo s ovim, bilo s onim. I u slučaju da vam imaju kap hrvatske krvi, oni se osjećaju kao Hrvati. Ja se uvijek pitan zašto ne kaže ja sam Španjolac, nego ja sam Hrvat, a ima neki mali postotak hrvatske krvi. Ne, to je toliko jako. Mora da su te žene toliko to zdušno prenijele na svoje potomke, kad ja to tako primjećujem. Ja sam jednostavno nailazila na takve situacije. I meni je to drago, ali me uvijek čudilo. Dakle, to su prenosile. Nema vam naši ljudi u svitu da ne znaju šta su fritule i šta su kroštule. Sad će li izva pršurate jer su na Braču pršurate, u Splitu su fritule. To nije bitno, ali to vam svi znaju. Dakle, oni su i tu gastronomsku tradiciju prenijele. Naravno da su neki recepti dobili nekakve malo drugčije oblike. Na koncu oni su tamo okruženi malo drugčijim sastojcima. Ne možete baš sve napraviti. Primjerice, Blaćani sa Korčule vam svi rade lumbliju, koja je karakteristična samo za njih, koju mi u Splitu ne radimo. Ali ne može napraviti lumbliju kad nema oni vareni, kako se zove. Ne može je napraviti istu ka u Blatu, ali je prava, ona izgleda isto. Nije možda ukus uvijek onako kako bi bio, ali se toga se strogo drže i uvijek imaju kad je neka prilika, kad su blagdani, radi se ta lumblija. I fritule, i kroštule, i šta ja znam. Tako riječ da, ipak, da, o očuvanju tradicije. Kako gospođo Bezić-Filipović, ovdje ćemo se nakratko zaustaviti pa se ubrzo vraćamo našem razgovoru. Može. Poštovani gledatelji, slijedi kratka pauza i ubrzo se vraćamo u studio. Popusta nikad dosta. U Peveksu potraži.
Inox posuda za vino, 100 litara samo 699. Boja za zid Chemopol, 15 litara samo 129,90. Kompresor Einhell, 689,90. Jer tako lako je uštedjeti. Pevex. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Klesarstvo Forma svojim radom i kvalitetom postoji preko 20 godina na domaćem i stranom tržištu. Uvjerite se u našu kvalitetu. Posjetite našu web stranicu ili dođite osobno. Omiš, Zakučac 10a. Radno vrijeme svaki radni dan od 7 do 15. Subotom od 7.30 do 12 sati. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno natrag. U večerašnjem izdanju emisije Osvrt razgovaramo o ženama u iseljeništvu. S nama je dalje u studiju gospođa Branka Bezdić-Filipović. Nastavljamo gdje smo stale i upravo ćemo sada spomenuti i današnje žene u iseljeništvu. Kad bi usporedimo njihov davni dolazak u Ameriku, u Argentinu, u Čile, danas, što je s našim ženama na tom području? Pa evo, kako vidite, ta tema iseljavanja nastavlja se i nikad se ne prekida. Naravno, u nekim stvarima danas je lakše. Prvenstveno radi sredstava komunikacije, jer vidite, prije kad bi se otišlo, nije bilo prilike vraćati se. Nije bilo prilike ni doći ni poslije 10 godina, ni poslije 20 godina. Pisma su bila rijetka, nepismenost je bila česta. Onda kad vi ne možete to tako sami ni napisati, putovala su pisma dugo, vijesti su dolazile ako su bile neke loše. Najčešće su dolazile loše vijesti ako je neko umro. A ona veza koja je ostala tadašnjoj ženi sa starim krajem najčešće se manifestirala kroz imena koja su davale svoje djeci. Znate, po jednoj baki, djedi, po drugom imali su dovoljno dice da bi mogli svi ih počastiti imenima. Mm-hmm. Danas, najprije, ako neko negdje ide, pa ima priliku makar pogledat na internetu kako izgleda to mjesto gdje ide. Drugo, danas mladost govori i više jezika, pa je već ta adaptacija malo lakša. Međutim, uvijek je to, recimo, jedna teška stvar. Točno tako kako je opisano u jednom tekstu čileanskom što sam pročitala, iseljenik je uvijek podijeljen na dva dijela. Uvijek nosi u sebi ono što je ostavio odande, odakle je otišao, a onda dobiva još ono gdje je došao. Jer vi kad tamo negdje dođete, kad vam se tamo stvori nekakva egzistencija, kad imate posao, pa vi ne možete ne voliti to mjesto. Ne na jednak način kao svoje mjesto gdje ste se rodili, ali vi morate osjećati zahvalnost prema onoj državi, gradu koje vam je dalo kruh. Ne bi bilo pošteno da je drugčije. Međutim, uvijek ostaje ta podijeljenost i tu nema lijeka. S tim se treba naučiti živiti. I to je to. Međutim, ja sad mogu iskustvo svoje kćeri spomenuti. Tu se izgubi oni puno malih momenata, nekih rođendana, nekih sitnih veselja, gdje do nje stigne slika, fotografija ili rečemo da smo, ne znam, nešto se podružili. To su one male stvari koje su važne u svakom životu, a onda uvijek su vam se dogode i obiteljske loše stvari. Uvijek neko umre, vi ne možete biti na sprovodu, vas vezuje posao. Vi ako očekujete od neke države da vam da državljanstvo, vi ne možete izlaziti iz te države svaki čas. Morate dokazati lojalnost da biste olakšali taj
taj vaš put prema državljanstvu koje želite steći jer vam to opet otvara neke druge mogućnosti, tako da u stvari budete limitirani. I nije nikad lako. Mm-hmm. Nije nikad lako, samo što eto, cijeli kompletan život je u neka doba bio teži, a evo sad je možda malo lakši, ali što ćete, ono što je u nama, ne možemo nikad govoriti kome je lakše, kome je teže. To svaki čovjek na jedan način proživljava onako sam za sebe. Da. Svi ti naši ljudi, sve te naše žene koje su svoj život i to jest toliki niz godina provele u inozemstvu, što vam najčešće kažu, što im nedostaje s ovog našeg ovdje područja iz same Hrvatske? Možda naš neki određeni mentalitet koji je, moramo priznati, možda i nezamjenjiv. Što vam onako na prvom mjestu što pa postavi? Je, svakako jedan dio mentaliteta, a onda znate i svi imaju u sebi ono idem privremeno pa ću se vratiti. Tako recimo... To možda najveća laž. To je definitivno idem na godinu, dvije pa malo makakvi, nema toga. Najprije ne možeš ništa napraviti nigdje kroz godinu, dvije. Ti moraš graditi na jedan način i svoju karijeru negdje vanka. Ti ne možeš dobiti dobar posao ako nemaš iskustva u toj državi na određenim poslovima. Znači, sve je to nemoguće kroz vrlo kratko vrijeme. Onda ne okreneš se, prođe 10 godina. I onda je meni recimo simpatično što je uvijek govorila Gabriela Brajević, isto naša Spličanka koja živi već preko 50 godina u San Pedro u Kaliforniji, da ona se upisala na engleski jezik kad je došla i da ga nije htjela učiti. Da je ona rekla, šta ću ja učiti engleski, šta će mi, ja ću se vratiti u Split. Mislim, ona još uvijek tamo živi, dakle još uvijek osjeća jedan otpor prema tom engleskom jeziku, jer je uvijek u njoj bila ta neka želja da se vrati. Eto, nije se vratila, pa naravno tamo su se rodila djeca, tamo već ima unučad. Na jedan način gdje su vam djeca, tu vam je i dom, ali rado dolazi svake godine u Split ako ikad može. Mm-hmm. A što je sa uopće to temom uspješnosti samih Hrvata u inozemstvu? To je isto jedna tema koju ste obrađivali nizu svojih knjiga, pa možemo li jednostavno zaključiti da možemo. Ima zaista i tekako uspješnih Hrvata je, van Hrvatske? Je. To sam ja obradila u knjizi Tragom Hrvata u svijetu, koja isto objavljena je od strane Naklade Bošković. Mm-hmm. Ja sam se zapravo posvetila onome što su Hrvati postigli u nekim državama. Recimo ako je, ne znam, ulica se zove po našem čovjeku, pa čak i po Hrvatskoj, to je zasluga. Bilo da je hrvatske zajednice, bilo da je nekog pojedinca. Jer ulica se, da bi se ulica zvala tako i tako, mora neko gradsko vijeće donijeti odluku. Neće vam donijeti samo tako jer je to nečija želja. A onda su postigli neke rezultate negdje na nekim mjestima. Ja sam bila onako iznenađena pa sam onda rado to objavila u toj knjizi. Ne znam, recimo da je zadnji havajski princ bio gospod Netić, to su vam iz Dola na Braču, da je naftu u Teksasu 1901. godine otkrio Ante Lucić, koji je rođen u Splitu 1855. bio je porijeklom sa Hvara. Mm-hmm. I to je bilo prvo i veliko nalazište. Mislim, tamo mu je ogroman spomenik podignut. Amerika mu se zahvaljuje, jer kad je krenulo to, a krenulo je od njega to vađenje nafte, Amerika se pretvorila u velesilu. Pa onda vam je recimo australski grb napravljen po etiketi vina Trojana Drvenice koji je došao iz okolice Dubrovnika. Uh-huh. Pa tako, to su sve neke velike stvari. Pa onda povijesna četvrt u Kusku, u Peru, se zove Sveti Vlaho, naravno, uh-huh, po našim Dubrovčanima. Pa utemeljitelj peruanske avijacije je Bjelovučić, isto iz okolice Dubrovnika. Peru je malo ovako više za Dubrovnik posvećen. Aha, zapravo toliko je toga. Isto tako, a tema Hajduka i Seljenika i to ste u jednoj njiz isto tako i tako. Je, znači. Jesam, zato što je Hajduk jako važan u životu Dalmatinaca. I on je dio njihovog identiteta i mogu vam reći da ono može stati uz bok sa Dioklecijanovom palačom. Tako da su i veterani Hajduka odradili
brojne susrete s iseljenicima, ali meni je još najsimpatičnije od svega bilo da kad je prva momčad Hajduka 1969. bila na turneji po Srednjoj Americi, kad su došli u Ekvador i nakon utakmice u Kitu, osnovan je Hajduk Kito, koji još dan danas postoji, ja sam s njima u kontaktu, i iz Hajduka Kito, iz njihove omladinske škole, izašao je najbolji igrač ovoga iz Ekvadora, najbolji igrač ikad. Tako da, kako god toliko ima tih simpatičnih priča, mm-hmm. ako nije za same iseljenike, onda je za Hajduka, pa vam ja uvijek imamo čemu pisati. Da, da. A što je s današnjim trendom iseljavanja i što zapravo, ako ćemo i zaključiti ovo današnji razgovor na ovu temu žena u iseljeništvu, kako povezati to jedno s drugim? Što se evo danas događa iz neke vaše perspektive? A čujte, što se danas događa? Sve više mladih u iseljeništvu, a najviše u Južnoj Americi, želi učiti hrvatski jezik, što je nama drago. Puno njih bi željelo i doći ovdje živjeti. Puno njih se interesira za svoje korijene. E sad, naravno, uvijek tu postoje prepreke i želje su jedno, mogućnosti su drugo, dio se želja ostvari, dio se ne ostvari. Mm-hmm. Međutim, postoje velike veze. Malo se mijenjaju se stvari s vremenom. Danas je dostupnost drugčija. Puno toga oni znaju. Oni su totalno u tijeku što se kod nas događa. Ja uopće ne moram govoriti ni koliko imamo zaraženih. Oni to sve znaju. Da, sve je to. Tako da lipo je na jedan način. Neki novi naslovi koji slijede. Što nam pripremate? A evo, slijedi kako je rečeno, 9.9. izlazi iz tiska Jose Miličić, zadnji poglavica plemena Jagan. Mm-hmm, zanimljiv nova naslov. Priča je. Možemo li već sad nešto zaključiti o čemu će biti? Se radi? Bar u kratkim crtama. Je, Jose Miličić je bio zadnji poglavica najjužnijeg naroda na svijetu, narod koji je izumro jer kad su došli bijelci, donijeli su viruse, tako da su od ospica umirali jaki ljudi koji su živjeli na najjužnijim otocima oko rta Horn. A kako se tu našao Ante Miličić iz Brusija, koji je tražio zlato, došao je 1891. godine, a taj mali Jose ostao je bez majke, onda ga je Ante Miličić posvojio, dao mu je svoje prezime, čak ga je poslao u školu Punta Arenas i on je postao zadnji poglavica tog plemena. E pa sad tako, oko toga, ta dva života, vrti se ta moja priča o tom narodu koji je to više ne postoji, jedna jedina još čistokrvna Jaganka i jedina nositeljica njihovog jezika koji je imao 32.000 riječi, a hrvatski ima oko 40.000, bar kako sam pročitala. Dakle, jedan bogati jezik koji je se prenosio s koljena na koljeno. Mm-hmm. Eto, iščeznuće s njom. Da, veselimo se novom naslovu. Gospođo Bezić Filipović, hvala vam na večerašnjem gostovanju i što ste nam približili jednu neiscrpnu temu žena, hrvatskih žena u iseljeništvu. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala vam. Poštovani gledatelji, polako smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Osvrt. Vidimo se ponovno za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav.